se zađe za Stavor planinu. Krvav mjesec za gorom se javi, kraje kolibe sjedi Jana stara, mjesec gleda s njim se razgovara. Oj, mjesece, sa mora putniče, kaži mene čari ti rumene, kaži mene tvojega ti zraka, vidjeli mi mladoga junaka. Zorna tijela sirotnog odjela, oštra oka ramena široka, za pojasom puška zmijoglava, kad gori povija se trava, a kad diše lis na gori njiše. Sam mjeseca nešto odgovara, oj, starice Markova Janice, jutros rano na vodi Bojani, gledali smo tvog sina Jovana, na Jovana sedamna je strana. Družina ga vodi do Nijela, da mu rane krvave umije, ej, mislim, do sad u životu nije. Srce steže ostarjela majka, srce steže kolibi pobježe, ni za kuka, ni ti za jauka, nosa praga stara progovara. Oj, mjeseče, kad se moru vratiš, danas kadar svratiš. Pozdravi mi mog sina Jovana i umiga tvojim zracima i pitaj ga je mu žao koga, sjeća li se mjesta rođenoga, aj, Velestova sela kamenoga, gdje ga stara odnikala majka, karanila ga hljebom ražanicom, a pojila vodom snježanicom, ljubila ga među oči žarke, a pričala o junaštvu bajke. I još recimo sinu Jovanu, da njegovog njeguje bjedinca, ej, ka se sjeti oca da osveti. Thank you.
ej bješe obelak, sunce uhvatio. Bješe goru tama pritisnula, pred oltarom plakaše kanđelo, na gusle se strune pokidale, sakrile se vile u peštere, bojaku se sunca i mjeseca. Bjeku muška prsa ohladnjela i u njima umrla svoboda, ka kada zrake umru na planinu, kad utone sunce u pučinu, Bože dragi, svijetla praznika, kako su se duše prađedovske nad Cetinjem danas uzvijele, igraju se na bijela jata, kako jata divnih labudova, kada se nebo vedrijem igraju, nad obrazom svijetla jezera. Sokolovi pet Martinovića, koje jedna prsa zadojiše, a od njiha jedna kolijevka. Dva novaka s barjaktarom Pimom i viteže Borilović vuče, koji prvi udriste na Turke, ko umije vama splesti vijence, spomenike vašega junaštva, ej, gora crna i njena sloboda. Prošeta se
Petrovića vladika. Nize biljare duni se kulu bijelu, a izađe biljare dina vrata. I pogleda ni se polje Cetinje, valja suze niz gospodsko lice, kao biser niz bijelu svilu. Od pojasa jagnuk dohvatio, pa po licu rosu pokupio, te se nazad vrati meće gospodu. Niko njega ne smije upitati što prosi plje suze niz obraze, do podocka nijedno momče mlado. Perjanica prva sa njeguša, momče mlado, Proroković Lazo. Moj sestriću Rade Petroviću, koja tebi golema nevolja, što prosiplje suze niz obraze, moju jače Prorokoviće Lazo. Znaš, u jače davno nije bilo, kada bismo boja sa Turcima na Malenovo polju Garakovskome, tu ti volan grdo izgibo svo, 30 cuca, 40 bjelica i 12 brata Petrovića. Svoga bratu Čeda, bratu Čeda dijete Stevana, kako bješe mudari ugledan, sva Evropa za njega mi znaše, svaka je rana pokraj srca moga. Ej Stevano, oh.